Poštovani gledaoci, dobar dan. Od danas nova stabilizacija vremena i dolazak prvih ovogodišnjih ljetnih temperatura do 30 stepeni, koliko će se mjeriti lokalno u nizinama zemlje. Puhaće slab vjetar sjevernog smjera. U istočnoj i centralnoj Bosni porast atmosferskog pritiska konačno će donijeti sunčano vrijeme. Stanovnici ove regije moći će uživati u sunčanom danu na temperaturama do 26 stepeni u Goraždu i Zenici. U Semberiji i Posavini također će doći do zatopljenja, ali temperature neće biti u drastičnom porastu. Najniža dnevna iznosit će 24 u Tuzli, a samo 2 stepena toplije bit će u Derventi, Brčkom i Bijeljini. Na zapadu i sjeverozapadu sunčano vrijeme očekuje se u Prijedoru i Sanskom mostu, gdje je ujedno i najviša temperatura zraka od 27 stepeni. Nešto više oblačnosti prolaznog karaktera bit će u Banja Luci, Cazinu i Velikoj Kladuši. U Hercegovini suho i vedro. Živa u termometru neće prelaziti 27. podjok u Mostaru, u kojem će biti prolazni sivi oblaci. Gadsko i dalje ostaje najhladniji grad u ovoj regiji sa temperaturom od 19 stepeni. Naredna 3 dana u susjednoj Hrvatskoj pretežno sunčano vrijeme. Temperatura će dosezati i do čak 30 stepeni sutra u Zagrebu. U Srbiji stabilna anticiklona koja će donijeti obilje sunca. Maksimalna dnevna u petak u Beogradu. I u ostatku regije osjetno je zatopljenje. Od gradova izdvajamo Beč u kojem će u petak biti prisutna kiša. Pratili ste vremensku prognozu i znate kako kažu. Majske kiše padajte što više. Lijep pozdrav!